zaradili smo nešto 40 kuna. Sve prije svega igrao. Da, da. Drugo. Mislim, ja sam odrasao na trenju malo. Je, kad? Ovo smo pomogali. Srebra, Pinoša 925, tehnika filigran, jedna od starijih, tehnika sve ručno, sve što vidite ručno. Sad kad sam bio isto u Barbenu, sad dodjeljujem taj. Usosili su me sada kad su mi rekli da bih trebao govoriti. Ja nisam organizator, nisam ni stručnjak za obrt. Želim samo reći da našim vrijednim obrtnicama i obrtnicima, vidim da imaju puno žena, možda i većina među njima, želim niske poreze, dobre zarade i da vrlo brzo dođe dan kada naši obrtnici i stručnjaci neće više imati razloga odlaziti preko granice u Sloveniju pa ni u Austriju, jer će zarađivati isto i njihovi gazde, obrtnici, će im biti u stanju isplatiti te plaće i još zaraditi. Za taj dan dižem čašu koju nemam u ruci, ali shvatili ste šta sam htio reći. Želim vam puno zdravlja, prije svega zdravlja vama i vašim obiteljima i financijskog uspjeha. Živjeli!